I danas ste odabrali Zabavni radio. Mi moramo shvatiti da nas nikada niko drugi... Znači, iluzija ljubavi nestane kad izađemo. Reci ko da sada biraš ulogu. Žena, majka, a netko je u pjesmi dodao i kraljica. Opravdano. One su žene koje imaju što reći. Utorkom od 20:30 u programu Zabavnog radija emisija Profesija žena. Eto, pozdrav svima vama koji ste uz program Zabavnog radija. Ja sam Slavica Šarović i velika mi je čast i zadovoljstvo pozdraviti gospođu Zlatu Velet, predsjednicu braniteljske domoljubne stranke Hrvatske. Dobro vam večer i dobrodošli u naš program. Dobro večer vama i dobro večer vašim slušateljima. Drago mi je da ste zajedno sa mnom. Moram odmah reći da ste nam doputovali iz Osijeka. Da, hvala vam što ste me primili u vaš studio. Svakako da želimo, nada se prije svega kad dobijemo jednu ženu koja je sa jednim svojim dobrim raspodjelima odgovornosti i nadležnosti, sa svojom porukom javnošću večeras u programu Zabavnog radija odlučila ispričati zašto i zbog čega evo ovoga trena, dakle maltene nakon 24 godine osnivate stranku sa ovom porukom. Pa evo, cijela moja braniteljska priča i mojih prijatelja, odnosno suboraca, ona je zapravo pokrenula se prije godinu dana na jednoj na Facebook stranici gdje su dečki promišljali što se to događa, gdje su oni sad u toj priči, da li bi mogli nešto napraviti, da li bi mogli na nešto utjecati. I u tih godinu dana oni su zapravo promišljali o nekakvom svom novom prostoru, odnosno vidjeli su da ih nema politički nigdje, a da jedino tim korakom mogu nešto napraviti. Da bi čitavo vrijeme pričali oko toga, planirali i ostalo, onda su razmišljali koga bi da im pomogne. I evo, jedan njihov kolega je mene zamolio da li ja mogu doći i pomoći. Ja sam rekla kako ne, ja 25 godina već sam s vama, živim s vama, a to je moj život, u krajnjoj liniji ja sam vaša sestra. I evo, onda su oni mene pozvali da im pomognem raditi taj posao, znači da ih organiziram i slično. I evo, iza toga su onako stidljivo, nakon određenog vremena kad smo se već dogovorili da ćemo raditi, ko će što biti, raspoređivali, ja sam rekla sad se dogovorite tko ćete gdje, sve je pripremljeno. Oni su se samo smješkali. Ja sam gledala u njih, nije mi jasno što se događa. I onda jedan krasan čovjek je rekao, znate Zlata, mi smo već sve dogovorili. Što ste vi to dogovorili? Pa znate, nećete se uvrijediti, ali evo mi ćemo vas pitati da li bi vi htjeli biti predsjednica ili kandidatkinja za predsjednicu. Ma, rekao, nemojte Ivice, dajte molim vas, pa ja sam žena, kako ćete sad mene staviti? Dakle, to je priča bila je već i prije same predsjednice Kolinde Grabar-Kitarović. Vi ste prije godinu dana krenuli, 28. veljače ste i održali osnivačku skupštinu ovdje u Dubravi. Mene naime zanima, u Hrvatskoj ima 24 krovne braniteljske udruge, od toga ih na tisuće ima na lokalnim razinama. Što vi mislite, da li ćete uspjeti ujediniti se jednim ciljem, s obzirom da ne dolazite kao političarka, dakle dolazite kao radišna žena koja je uglavnom radila, dolazite sa pozicije radne, kako bih to i predstavili. Imate dakle svoju životnu priču, bili ste i predsjednica udruge obitelji poginulih u Domovinskom ratu, imate i ratni staž, imate, dakle, kao što ste i bili udovica. Dakle, što mislite, koliko će taj cjelokupni vaš životni opus pomoć da odskočite, s obzirom da to političko iskustvo ipak naslanja se na neke druge elemente, to su ipak situacije gdje se za politiku ljudi obrazuju, pripremaju, dakle, to je jedna životna studija na drugačijem nivou. Pa gledajte, u pravu ste. Ja osobno godinama radim u civilnom sektoru. Znači moja pozadina ovog načina rada i postavljanja cijele priče u ovoj stranci i dolazi na iskusima rada u civilnom sektoru. Između ostalog sam bila i savjetnica, prva savjetnica Vladinog ureda za braniteljsku populaciju.
Ono što vi želite sad meni reći da ovaj je drugi dio složeniji. Da, istina je, mi u početku već kad smo radili, mene je zanimalo, odnosno morali smo napraviti nekakve odrednice gdje ćemo, što ćemo, na koji način, to sam htjela čuti. Ono što je kao prva odrednica bila, to je zabrinutost za nacionalne interese. Mene je to asociralo na 90. godine. Znači, to je jedna emocija kod tih ljudi bila, zabrinutosti, ali u ovom slučaju ne više za sebe, nego za svoju djecu. Tako da vjerujem da ono što nosi srce, ono što nosi ljubav, ono što nose ti ljudi koji nose u sebi, da će oni sigurno imati ovdje prostor i da će oni zapravo pronaći konačno svoj prostor da kažu što oni žele, kakvu oni svoju domovinu žele. U biti da oni počnu prvi puta nešto govori što oni žele. Jer 25 godina niko ih ništa nije pitao što oni hoće. Vezano za braniteljske udruge i organizacije koje su bile, da, istina da je toga dosta, ali obično se udruge množe onda kad je nezadovoljstvo i nemoć kroz jedno, onda ljudi misle kako mogu pokrenuti nešto drugo kroz nekakvu drugu udrugu. I zato vam je taj isti osjećaj da bi htjeli nešto pokrenuti se i stvarao broj udruga. Vi ste napravili već i podružnice svoje ovoga trenutka? Mi smo sada u procesu ustrojavanja naše organizacije, da ovo sada grad Zagreb je imao svoju osnivačku skupštinu. Tako da, evo, dečki su uspjeli, baš mi je drago jer smo se dogovorili, naš sustav kako mi radimo isto je sasvim drugačija priča. Znači, postavili smo na način da imamo centre, 5 centara, a u biti time govorimo o decentralizaciji politike. I ono što je nama, kako dolazimo iz naroda, tako isto želimo staviti u fokus narod naš hrvatski, jer činjenica da zapravo, evo, kako mi vidimo da se jako, jako napravio veliki odmak i razmak. Dakle, ta srednji slalež prosječnosti, nema više prosječnosti. Evo, odmah ću vas upitati vaš stav o hrvatskom čovjeku. Imamo li mi taj sindrom, ono šuti, trpi, rekli bih, ono stalno statično razočaranje? Ovako, kako sad puno komuniciram i puno tražim mišljenje osoba i ljudi, jer mi je ono važno i ono mi je podloga za moju političku karijeru. Jedan Njemac je zgodno rekao, on je rekao ovako: ja vas Hrvate uopće ne razumijem. Kad treba uzeti oružje i ginuti, vi svi to napravite, ali kad trebate uzeti pero, vas nigdje nema. Mislim da je to dovoljna poruka za sve nas. Mislim da, i sigurna sam da se steklo sada vrijeme kad moramo uzeti pero i moramo napisati što mi zapravo i kako želimo vidjeti ovu našu prekrasnu državu. S koliko godina ste otišli u rat? Ja sam onda imala 27 godina. No, moram reći, moj suprug, on je otišao u rat i organizirao obranu grada Osijeka. Iza toga, normalno da on kao ženi mi nije dozvolio nigdje, pa sam ja, kao i ostali građani, pomagali smo jedni druge, jer ja dolazim iz Osijeka i to je bilo prestrašno, jer smo bili kao utočište cijeloj našoj regiji u to vrijeme stradavanja. I onda sam si ja našla prostor pomagati moja susjeda je bila Vukovarka, pa sam onda skupa s njima pokušala im pomoći koliko sam mogla, pružila taj dio, i onda iza toga pogiba mi muž. I onda ja odlazim zapravo opet u službi, jer sam imala tu potrebu, nisam imala svoju djecu. I onda sam imala potrebu ljudima pomoći, jer mi u to vrijeme su vam bile emocije sasvim nešto ljudsko, nešto što stvarno ja kad sad razmišljam, nikad ne bi nikome poklonila to vrijeme, jer onda sam vidjela ljepota ljudske duše. Da li ste u životu inače imali moć precizirati svoje ciljeve? Jesam od malena sam imala moć, a mislim da to i proizlazi iz toga, ja sam iz obitelji koja ima 4 djece i mi smo tako odgojeni da smo jedno drugo jako, pošto i dan danas je to nešto što je prekrasno i što je mene držalo i što je meni pomoglo u mojoj tragediji, a to je moja obitelj, gdje smo poštovali jedno drugo, gdje smo se zapravo zajedno odgajali, zajedno smo prolazili taj svoj život i bili oslonac jedno drugom. Tako nas je majka odgojila. Kažu da je poznavati sebe prava mudrost. Da li vi poznajete sebe?
možda sposobnosti koje sam si uspjela kroz vrijeme ocijeniti, kroz nekakve procese i slično. No međutim, sad kako sam počela raditi ovaj posao, onda sam vidjela da ja zapravo sve to što radim, da nisam željela vidjeti sebe. Onda sam pokušala vidjeti zašto je to tako. Pokušala sam razmišljati zašto je to tako i zašto je uvijek moj osobni moto pomoć nekom drugog, a ne vidjeti sebe. Da, činjenica da to ima odrazi i obiteljskog patrijarhalnog odgoja i slično, no međutim, vjerojatno po svom habitusu kao osoba sam ta koja sam mišljenja, i to je istina. Sve možemo napraviti, ali ako nemamo dimenziju čovjeka, onda nemamo ništa. Da li se vi bojite godina u svom životu ili života u svojim godinama? Ne, uopće tako ne razmišljam. Izvrsno. Pokreni se jedan mehanizam motivacije jest svima nama. Što vi mislite, da li je ovoga trenutka hrvatski čovjek spreman pokrenuti se? Ja mislim da da. Mi imamo jedan, bar moje mišljenje, uvijek imamo nekakvu amplitudu s kojom idemo gore i onda naglo padamo dolje. To je takav tip naroda gdje smo, radišni smo, pošteni smo i možemo dugo trpiti. No međutim, ta granica kad se pređe, onda obično budemo radikalni. Prelazimo u jednu radikalnu situaciju gdje zapravo onda pokušavamo riješiti nešto preko koljena. No međutim, činjenica da sad nije ni rat, činjenica da mi imamo svoju domovinu i mislim da sada duboko naš narod promišlja što i na koji način. To smo vidjeli kroz sad ove procese koji su bili i kažem vam, još ponavljam se, ja kad sam odradila te agende koje jesu, ono što će njih motivirati, a to je zabrinutost za ono što su oni stvorili. Računate li na žene na izborima, dakle na žensku populaciju, ženske organizacije, udruge i uopće hrvatsku ženu? Pa ja ću biti ovako malo sebična kao žena, pa ću reći da zapravo sve ovo što se događalo uvijek je bila žena. Ona je uvijek bila iz sjene, ali kažu da iza svakog uspješnog muškarca stoji još uspješnija žena. Tako da je i u samom ratu, i poslije rata, i danas žena je ta koja zapravo daje smjernice. I gdje ona daje snagu, gdje daje energiju. Ne mislim da... Mislite se u predizbornoj kampanji okružiti ženama? Jasno, pa sasvim normalno. Recite, imate li podršku izvana? Da, u svakom slučaju, evo ja ću i pozdraviti sada sve moji koji su vani. Ja sam sad prije mjesec dana bila u Australiji i tamo mi je bilo isto dosta žena i to mi je bilo jako drago i isto su tako osjetile idemo nešto napraviti. Imamo jedan tim koji je odradio briljantan posao i evo ja se ovim putem njima i zahvaljujem i ono što sam tamo doživjela, to je jedna emocija, jedna, čak sam rekla da sam žalosna kad sam vidjela sve to i kako zapravo mi ne znamo ocijeniti što znači to osjećati, ne imati svoju domovinu i biti daleko od nje. Najviše što me dirnulo, to su bili stari ljudi koji su davno otišli, koji zapravo sada kad vide bilo koga od nas kad dođemo, oni u nama vide Boga, oni vide svoju domovinu, vide taj komad nečega što nemaju. Tako da, evo kažem, da, to je taj dio koji je mene tamo... Koga pozdravljamo? Evo ovako, pozdravljamo sve naše u Australiji, naš centar u Sidneju, gospodina Darka Orića, koji zapravo evo sad tamo radi, priprema, rješava nekakve probleme i pozdravljam Cro Boca Radio, jer oni zapravo su puno napravili za nas i oni su nas pratili u promociji, u svemu onom što su nam mogli dati. Izvanredno, evo i veliki pozdrav sa Radio Martina. Ujedno da odmah kažem i za slušatelje koji nas možda ne mogu ovoga trenutka dobro čuti, www.radio-martin.hr, to je naša stranica, možete nas direktno slušati preko interneta. Vama svima koji ste od ovoga trenutka se uključili, dakle gospođa Zlata Velat, predsjednica Braniteljske domoljubne stranke Hrvatske, je večeras naša gošća. Još par rečenica, ja večeras nisam ni ciljano puno o
vašem programu, dakle i vašim ciljevima. To će biti još prilike, imamo još dosta vremena tokom sljedećih mjeseci vas upoznati. Ja bih sada željela u programu našeg radija da vas doista doživimo kao ženu, dakle da ta poruka javnosti bude ovo što sam ja uspjela sa vama razgovarati, pratit će vas preko interneta vaš rad, što jest nama i dostupno na portalima. Mislim da imate jednu dozu pravednosti, dolazite iz svijeta žene, ne dolazite iz svijeta politike, dakle mislim da bi ta jedna majčinska ljubav u vama, to kao što sam i rekla da ste i sestra i vrijedna djelatnica, vjerojatno ste kuma, teta, što ste još? Teta sam. To sam jako ponosna. Ja sam teta, imam 4 nečaka, znači 2 odrasle djevojke i imam 2 male i 2 sina od brata. Izvrsno. Kakav ste prijatelj, što vi mislite? Pa uvijek volim da to kažu oni koji su sa mnom, ali me moji prijatelji jako iznenade kad mi kažu da je to tako, jer ja zapravo učinim nešto, nikad nisam gledala da li je to meni vraćeno ili nije vraćeno. Sad kad sam počela raditi ovaj posao, onda zapravo su svi moji prijatelji, prijateljice i prijatelji kojima nesebično pomognem, nikad nisam razmišljala o tome ili kalkulirala i slično. Sad su me počeli iznenađivati jer su mi onako tiho, potiho mi pošalju porukicu: dobra si, hvala dragom Bogu da si ti došla, sad će sigurno nešto biti dobro kad ti ideš. To su neke velike poruke koje su meni moji prijatelji dali. A kao prijatelja to biste trebali pitati moje prijatelje i prijateljice. Što za vas mora imati osoba da bi vama mogla biti prijatelj? Dakle, što mora zadovoljiti po vašim kriterijima? Na prvom mjestu odanost. Što recimo meni sama po sebi, ona je odlika jednog društva, jedne zajednice. Nedefiniranost zajednice kroz ovih 25 godina, ona govori i o nedefiniranosti kulture. Ono što ću ja napraviti i ono što je meni jako važno, a vjerujte mi da me malo i potaknulo u mojoj odluci da preuzmem ovu stranku, to su izjave da mi nemamo ljude koji su školovali za ovo, nemamo za ono, ne rade ovi dobro, ne rade oni dobro. To me isto tako potaknulo da stvarno krenem u nešto, kažem ne, nije istina. Mi strašno puno imamo ljudi koji se i bave kulturom i oni su fantastični u tome, u krajnjoj liniji i vani dobiju priznanja, no međutim to kod nas mi ne znamo cijeniti, ne znamo vrednovati. Kultura kao kultura u svakom slučaju je najvažniji dio jedne zajednice, jer ona je refleksija onog što se događa u zajednici. Tako da kultura mora imati prvo svoje mjesto i ona mora dati smisao cijeloj jednoj zajednici. Ako se to dogodi i ako ostavimo prostor ljudima i normalno kultura, ona bez nekakve financijske podrške ona ne može ni funkcionirati, no nije nužno da je to nekakav veliki novac, jer evo opet znamo da naš narod i u ovom slučaju i naš narod koji se bavi kulturom, pola toga volontira i odradit će ako mu date elan, ako mu priznate ono što on napravio, ako ga, opet govorim, kao čovjeka stavite iznad, on će napraviti taj dio posla. Hrvatski čovjek ima neki labirintni opus sposobnosti podizanja, sposobnosti saginjanja i sposobnosti podizanja. Jesmo li u poziciji da idemo prema gore? Ja vjerujem da da, jer sad smo došli do pozicije da smo skroz dolje, ono što sam malo prije rekla. Kad dođemo do dna, onda se čovjek okrene i vidi, aha ne, moramo to uzeti u ruke i idemo sada ponovo. Što to znači? Znači da ne podliježemo nametnutom strahu, beznađu i slično. Spominjem stalno namjerno čovjeka. Možete sve imati. Ako nemate prst čovjeka, ako nemate ruku čovjeka, onda zapravo to ništa ne vrijedi. Ne želim što plačeš ako imaš, ne želim što plačem ako imam za čime plakati, dakle ako imam svoj Tako cilj. je. Dobro ste ga postavili ovoga trenutka. Što mislite, da li jest ipak došlo vrijeme, dakle odmah se ograđujem, ovo nije feminizirana emisija, a da li je došlo vrijeme da doista ta ženska ljepota, čar življenja izađe i na našem tlu?
poriv majke kao majke, ja osobno nisam majka, ali vjerujem i ja kao koja nisam majka. Biološki je jedna stvar, a drugo su tako je svi što čovjek ima u sebi. Znači to je taj poriv može puno napraviti, jako puno može napraviti, jer uvijek kažemo da žena, ako ništa ne ostvari, se ne napravi, žena je opet ta koja će izvući nešto, žena je ta koja će odraditi, žena je ta koja će pokrenuti. I tu vidim jako veliku šansu žena, nas žena, da to sve pokrenemo i da mi zapravo odradimo onako ljepotom, onom mekšom ljepotom. Psihologija i sama kaže da žene imaju veću dozu mudrosti, tolerancije, imaju veću mogućnost voljenja, samo izvodim dakle neke citate, pa možda bi vas mogla i pitati, odnosno kaže jedna poslovica, kako se sanja tako se i živi. Da li vi često sanjate? Što su vaši sni i što je vaša odgovornost prema vama i samoj, a nadasve i zajednici gdje živite? Pa prema meni, ja osobno, evo, sve ove godine, zato kažem da volontiram, moj san je kad smo prošli već toliko toga teškoga, kad smo to odradili taj dio posla, idemo sad napraviti nešto što ćemo lijepo živjeti. Nešto što ćemo imati ljude oko sebe, gdje ćemo skupa s njima dijeliti, skupa s njima živjeti, da nismo opterećeni stvarima koje su bespotrebne. Imamo potrebne stvari koje su nužne i imamo nepotrebne stvari. Ono što je potrebno nije veliko. Ono nije nikad bilo preveliko, a to je ovo što ste sami rekli, ona širina duše, ono što može pokrenuti sve ostalo. Jer to pokreće zapravo sve. Pokreće čovjeka, spominjali smo kulturu, vidjeti jednu dobru predstavu ili vidjeti nešto, to je zapravo pokretač. Tako. No međutim, mi se moramo vratiti na ono što mi zapravo jesmo. Čini mi se ovih 25 godina da smo tu malo izostali baš u tom kulturnom dijelu. Znači u tom dijelu gdje se te stvari iskristaliziraju i tu se zapravo vidi ta vrijednost koja je. A isto tako se šalje poruka mladima što je život, na koji način, kako se može u životu živjeti i što su važne stvari u životu. Ovo koliko sam vas razumjela, dobrim dijelom ste dakle idete tim ciljem prava na razvoj osobnosti, ličnosti jednog čovjeka. Recite, koliko ćete vi kao predsjednica i sama braniteljska domoljubna stranka Hrvatske raditi na dobrobiti djece? U svakom slučaju, ja sam godinama vodila obitelji poginulih i imala sam puno djece i nisam imala svoje, oni su bili moja djeca. Pratila ih u rastu, razvoju, pokušala koliko sam mogla, normalno uz pomoć lokalne zajednice, da dođu do razine su odrasli ljudi. To me i potaklo da ja sada ovo radim, jer su oni došli u fazu kad su odrasli ljudi, kad su sebe napravili sve što su oni mogli. Znači obrazovali se, stasali i kreću u zajednicu u kojoj trebaju živjeti. I oni sad zapravo nemaju to. Gospođo Velat, strpljenje i vrijeme su dva ratnika. Imali ste dosta strpljenja, sad pretpostavljam da imate vremena oliti. Da li je sada strpljenje izašlo i sad je došlo vaše vrijeme ili vrijeme pa strpljenje? Kako bi vi to posložili? Pa da, strpljenje je čitao, čujte, kaže strpljen spašen. tako i ovo. Kroz godine raditi, uporno raditi i kroz to dobivati saznanja i vidjeti i upoznat materiju s kojom vi radite i baratate s njom. I onda kad dođete sad u fazu mudrosti, onda isto tako možete to koristiti kao alatku da biste potaknuli, da biste naradili nekakve promjene i da biste mogli utjecati uopće na nekakve promjene. Predlažem napravimo kratku pauzu u ovoga trenutka. Poštovani slušatelji programu Zabavnog radija, sa nama je gošća gospođa Zlata Velat, predsjednica braniteljske domoljubne stranke Hrvatske. Ne mijenjajte frekvencije. Pustit ćemo malo glazbice po njenom izboru i vjerujem da će vam se i dopasti ono što je ona izabrala. Vraćamo se malo kasnije, čućemo nešto sasvim drugačije o Zlati.
se svega prisjetih, onih dana ranih 90-ih. Oj mladosti moja mila, rano si me ostavila kao cvijet na kamenu, kao srnu ranjenu. Oj mladosti moja mila, rano si me ostavila kao cvijet na kamenu, kao srnu ranjenu. Za sve vijeke prokleti svi ratovi, crni veo nosili mi svatovi. A ja ko bez krila ptica, vezan sam uz tako lica, sestrica previja, stara majka umiva. A ja ko bez krila ptica, vezan sam uz tako lica, sestrica previja, stara majka umiva. Zbog tebe se prolilo. Kad ne bude više mene, sačuvaj bar uspomene zbog svih onih nesretnih ranih 90-ih. Kad ne bude više mene, sačuvaj bar uspomene zbog svih onih nesretnih ranih 90-ih. Da se ne zaborave rane 90-te. Mislili su neki, već nas neće biti, ni veselje svoje nisu znali kriti. Raselit nas triba, da nas manje ima, nisu tu ni bili, tad će reći svima. Nek tuđinu grizu, roda znati neće, bez jezika narod nema više sreće. Djeca roda povijest neće znati, potom svoj na svome neće biti Hrvati. Ko na tvrdoj stini svoju povijest piše, tom ne može niko prošlost da izbriše. Varaju se i ne misle tako, što se krvlju brani, ne pušta se
istina gruba i kroz ljute boje. Branili smo časno mi ognjišće svoje, čuvaše nam pređi ovu rodnu grudu, nisu zbog slobode ginuli za ludu. A sad evo opet nova zora rudi, posli dugi lita Hrvatska se budi. Tu na našoj zemlji naš se barjak vinje, crven, bijeli, plavi, više se ne krije. Ko na tvrdoj stini svoju povijest piše, tom ne može niko prošlost da izbriše. Varaju se i ne misle tako, što se krvlju brani, ne pušta se lako. Ko na tvrdoj stini svoju povijest piše, tom ne može niko prošlost da izbriše. Mi smo tu odavna, svi moraju znati, to je naša zemlja. Tu žive Hrvati, na kamenu tvrdom o tom slova pišu, od stoljeća 7. Tu Hrvati dišu. Još od Krista, nova lica, scena ista, vražje sile se trude da nas ne bude. Antikristi i masoni, komunisti, ovi oni, šire sotonske fraze da nas poraze. Moj narode, moj narode, a mi gluhi, njemi, slijepi, svako u svom mraku strepi. Narod biran od Boga, guši nesloga. Iz povijesti naše slavne, a i ove ne baš davne, sve smo što nam je vrijedno stekli zajedno. Moj narode, moj narode, uzmimo u ruke sudbinu i sreću. Ni ja više još se brine i gine zbog domovine. Sa nebeskih tih visina daj nam Bože opet sina, da nas vodi iz bijede sve do pobjede. Moj narode, moj
Budite u trendu, zablistajte u svakoj prigodi. Posjetite frizerski salon za dame i gospodu Marina i prepustite se rukama profesionalaca. Podarite svojoj kosi najbolje, uživajte u vrhunskoj usluzi, povoljnim cijenama i stalnim akcijskim ponudama. Pravi raj za vaš savršen izgled. Frizerski salon za dame i gospodu Marina, Sesvete, Trg Lovre Matačića 8. Telefon 2059 531. Mi moramo shvatiti da nas nikada niko drugi. Znači, iluzija ljubavi nestane kad izađemo. Reci Kosto da sada biraš ulogu. Žena, majka, a netko je u pjesmi dodao i kraljica. Opravdano. One su žene koje imaju što reći. Utorkom od 20:30 u programu zabavnog radija emisija Profesija žena. I tako je nadalje u programu zabavnog radija sa nama gospođa Zlata Velac, predsjednica Braniteljske domoljubne stranke Hrvatske. I još jednom dobro večer svima vama koji ste uz program zabavnog radija Radio Martina na 90,3 101,8 MHz. Sad ćemo mi sa gospođom Velac malo do sasvim drugačije. Što mislite, kakvim ćete stylingom krenuti u kampanju? Kako ćete se predstaviti? Dolazite iz pitome Slavonije, što znači da su tamo ljudi nasmijani, puno se kere pjevaju, odličnu hranu jedu. Za Slavonke kažu da su onako, a fizički moram i slušateljima reći, doista i jeste onako jačih, snažnijih slavonskih bokova, lijepa plavuša, prirodne, normalne visine, imate dobru kilažu, mislim ne pretjerano rekla bih onako zdravo, baš onako lijepo za jedan dobar plakat. Kako ćete raditi na kampanji? Da li ćete ići kao poslovna žena, kao žena majčinskih emocija, da li ćete se stavljati kao žena domaćica, onako nekako da priđete što više puku, što jednostavnije. Kako ćete si to? Jeste li to već razradili ili ćete to raditi, pustiti stručnjacima? Pa gledajte ovako, ja kao žena u svom životu sam i vojnik bila. Znači, ovo što ste rekli, da, istina, dolazim iz Slavonije i ja osobno sam voljela plesati i volim plesati. Bila sam veselog duha. To se onako prekinulo u mom životu sa ovom tragedijom koja je bila. Sad, predstavljanje mene kao osobe, znači ono u stylingu izgleda i slično, mislim da ću tu prepustiti u dijelu stručnjacima, jer zapravo taj posao zahtjeva više ozbiljnosti, više neće. Čak sam bila upitana da li koju boju hoću ili nešto, pa sam se uhvatila sama za nešto svoje, da ja sam stalno u crnom, da nosim crno. Evo, kroz to vrijeme sad rada u ovom poslu vidim da neke stvari zapravo, ja nisam crno, ne razmišljam crno, nije mi, niti sam ja kao žena takva po habitusu, ali sam upala u taj jedan crni dio gdje zapravo crna boja mi je elegantna, lijepa, no međutim tu će biti nešto i ono što govori o mojoj duši, da to nije tako, nego tu moju slavonsku toplu dušu pokušat ću nekako. I to vas baš hoću upitati, mi smo toliko svi opterećeni ovim čudima na zemlji što nam se dešava, da vrlo malo, odnosno uopće skoro ni nemamo vremena za nebo, za anđele, te naše biblijske vrijednosti. Hoćete li nekako uspjeti to istaknuti i da li vam je to cilj? Pa je vaše duhovno uporište i što je vaše duhovno uporište? Da, u svakom slučaju, ja sam vjernica i moj život tako živim, cijeli svoj život tako sam odgojena. Mislim da taj dio, ja vjerujem da će se to vidjeti i da zapravo ja jesam iz toga i ne mogu, niti si želim to prikrivati. Ta jedna dimenzija duhovnosti u svakom slučaju. Kome se vi obraćate kad molite? Majki Božji. Gospođo Velac, koliko ste puta pali pa se ponovno digli? Kad bi to mogli ovako nekako figurativno dokazati, jeste li često padali i dizali ste? Kako ste se dizali? Da, u svakom slučaju i kroz ovu tragediju i kroz život čovjek ima svoje uspone i padove. Obično kad čovjek padne, onda što znači padati? Ja osobno uvijek u vjeri u tom dijelu ste uvijek imate konstantu, znači dobijete novu energiju
kroz molitvu, kroz tu cijeli taj način života koji živite, dobijete energiju, ona vas vrati nazad. Ono što su najteži padovi, a to je doživjeti, izgubiti voljenu osobu. To u životu je vjerojatno najteži pad. Ono što se meni dogodilo. Ovo drugo, manje više, kad preživite, kad prođete taj period jednog šoka, ja bi to nazvala šokom, jer ja nisam htjela prihvatiti dugo vremena da se to meni zapravo dogodilo. Dolazi li vama vaš čovjek i kad vam dođe? Pa gledajte, kad god radite ovaj dio posla gdje ste sa svojim braniteljima, gdje ste sa svojim narodom, onda dobijete tu energiju, jer njegova energija koja je bila ono spasiti, pomoći, dati svoj život za nešto, to je strašna energija. Ja pomislim ono, Jerema, vidiš. Što vam kaže? A on mi kaže, a samo se čuvaj. Vaš ideološki milje je objektivno negdje između narodnjačkog, pučanskog, nekako demokršćanskog. Vi kao žena sa vašim tim svim esencijama koje su vam uporište, kako mislite da bi to svjetlo trebalo svijetliti kad je itekako i potreban taj mrak u kojem smo bili? Kako ćete ga vi paliti kao žena? Ja mislim da, odnosno to svjetlo zapravo koje vi nazivate kao svjetlo, ja bi to rekla nekakva božanska energija koja, ona je u osobi. I ja vjerujem, evo ja sad ovo čitavo vrijeme dok radim ljudima, a zarekla sam se da ću proći sve, znači kompletno svi koji su zainteresirani doći i s nama zajedno raditi na ovoj lijepoj stvari. Ti ljudi koji jesu sa mnom i koje ja vidim, ja vjerujem da će oni osjetiti onu iskrenost, jer zapravo nama treba istina i samo istina. I ako polazite i što je tako i otvorite ruke tim ljudima, oni će prepoznati to. Hoćete li biti političarka sa kredibilitetom ili ćete biti zlata velac sa kredibilitetom? To će odrediti onaj ko bude sa mnom radio, ja vjerujem. Dobro. Idemo se mi malo, Zlato, vratiti u vaše djetinjstvo. Vi ste Osječanka? Ne, ja sam se rodila u Đakovu. Onda nam ispričajte Đakovo vašeg djetinjstva. Kako je izgledalo? Gledajte, ja dolazim iz jedne prosječne obitelji, jedne prosječne hrvatske obitelji sa 4 djece. Jako rano sam morala otići iz svog doma jer sam već negdje sa 13 godina otišla na školovanje u Osijek. S tim da smo bilo nas je 4 i život je bio težak, tako da smo uz svoje školovanje, odnosno i morali smo raditi i cijeli moj život se sastoji od školovanja, rada i onda se stiglo tu i ostalo u životu. Tako da od 15. godine sam se sama brinula za sebe, ne znam, sa 15 godina sam bila u Njemačkoj, se zaradila nešto jer sam voljela jako puno raditi i imati. Tako da je to zahtijevalo, jel, i određene... Voćnjaci, sokaci, te livade ulice vašeg djetinjstva. Opišite kako je to izgledalo. Jeste li imali u blizini kuće? Je. Ja sam vam od 5. godine plesala folklor. I onda sam, normalno, kako je to bilo moje kulturno-umjetničko društvo, ja sam proživljavala ove sve običaje, odnosno ne proživljavala, nego sam kroz programe samog folklornog društva imala te sve događaje, kao što je, sad smo u vrijeme korizme, no međutim iza toga znate i sami kako to ide, 1, 2, 3, 4, 5 i to je mene strašno uveseljavalo kao dijete, znači djevojčica koja je to radila. Iza toga normalno da smo bili u crkvi, išli na misu, onda sam tu pomagala, tu sam isto tako, to mi je bilo nešto lijepo, to mi je bilo nešto veliko, tu sam zapravo vidjela kolika je to energija. Kako je izgledalo u vašoj obitelji Uskrs i pripreme kad ste bili dijete? Što je majka činila? To smo se strašno veselili svi. Opišite nam Uskrs vašeg djetinjstva. Uskrs je bio ovako. U to vrijeme je bilo, mi smo normalno sve običaje koje smo imali, bojanje jaja, odnosno sakupljanje jaja, čak smo onda i kokice imali. Gdje su koke bile?
koke su bile u kokošinjcu. Mislim, gdje je kokošinjac bio to, mislim, blizu kuće? Da, blizu kuće, da, imali smo veliko imanje. Ste imali gore u kokošinjcu ili ste negdje dolje koke skupljali? Ono, znaju kokošinci biti sa onim tavanima gore. Sa tavanom gore, da. Saste me malo. Ono toplo jaje. Jeste li uspjeli kad poloviti baš ono toplo kad koka znate, od kokodače? Najviše sam voljela od patke jaje. Ja sam imala 2 svoje patke koje sam ja, u stvari, mi smo imali konja i taj konj, najviše sam volila moju bebu i ono drugo što sam volila kupiti jaja od patke. Onda je pačija škola brzo ušla kod vas. Zašto? Zato što je pačije bijelo? Ono je meni bilo veliko, lijepo, glatko jaje, prekrasno i bijelo. Sad ću ispričati jednu anegdotu vezano za patke. Ja sam njih toliko volila da nikom nisam dozvolila da ih oni ni čuva ni ništa, nego sam sve to sama radila i jednom prilikom sam zaboravila zatvoriti te svoje patke i one su odlutale. I sad idem brzo tražiti svoje patke i sjećam se da je bilo proljeće, pun je kanal bio vode i kako je naišao nekakav autobus me zaslijepio, ja sam upala u tu vodu. I sreća da je moj tata krenuo za mnom, inače, ne znam, utopila bi se valjda u tom kanalu i onda znam da je mama jako vikala, nemoj ju Ivo više pusti da to radi, pa vidiš ti to ona za te patke i utopila bi se. Vratimo se još malo na Uskrs u obitelji. Kako ste ih farbali? Jajčeka čime? Mi smo klasično naše sa lukom, bilo je boja, ali mama je uvijek inzistirala, rekla je da te boje nisu zdrave, da je bolje sa lukom jer je to onda zdravo sve, jer luk i ne znam što ne sve, a da boje kao da to nije baš zdravo onda kasnije jesti. Ali taj slavonski Uskrs, kako je izgledao na sam Uskrs? Koliko je to vrsta kolača uopće bilo? Može li se prebrojati? Pa to vam nije bilo bez 10-15 vrsta kolača. Uglavnom, ono što je odlika Uskrsa i što je meni bilo najdraže, to je bio uskršnji doručak. Kako normalno nosimo svetiti jelo, to je bilo prvo da pojeli ste doručak i to je nešto bilo najsvečanije. Ovo drugo je maltene bilo nevažno, jer mi u Slavoniji uvijek smo imali hrane dosta, hvala Bogu. Tako da je taj sam običaj, odnosno ne samo običaj, nego je to nešto što niste mogli prije nego pojesti doručak i obitelj je cijela u pravilu morala biti zajedno. To i dan danas prakticiramo koliko možemo. Uvijek se okupimo kod svojih roditelja u to vrijeme i to nema opravdanja da ne dođemo tamo. To bi bilo jako, jako zavjereno ako baš nismo mogli doći. Zlato, kako je izgledala kuhinja vaše majke? Sjećate li se tih kredenaca? Sjećate li se u čemu je držala šećer, brašno? Da, kako se ne bi sjećala. Prvo smo imali onaj stari kredenac, to se sjećam, to sam baš bila mala kad je bio onaj kredenac klasika sa staklima gore, onda ste imali za kruh onu sredinu. Evo, kao što sad znamo vidjeti te stare kredence, to mi je jako zanimljivo sad imati tako nešto. No, međutim, iza toga odmah su došle viseće kuhinje, recimo, pa to je onda mama uživala u tome, pa onda je bilo kao dio za blagovanje, dio za kuhanje. Jel mama štirkala veš? Je, kako ne? Pa to bi bilo kažnjeno da niste dobro popeglali u štirkani veš. Znate li vi sad štirkati? Jeste li štirkali što? Jesam. Čak znam napraviti štirku. Jesu li sobe, ja ne mogu zamisliti slavonsku spavaču sobu bez dunja. To obavezno. Svaka slavonska kuća, ona ima dunju, ako nema onda ima susjed pa kod njega da uzmete dunje, jer to je najljepše. Jabuke i dunje. Ili jabuke u žitu. To mi je bilo prekrasno. To je moj djeda i baka, oni su uvijek imali jabuke u žitu. Zašto su se tako bolje očuvale? Da, jasno, tako su očuvali. Ili ne znam, pečeno meso u masti. Jeste naučili što god šlingeraja, vezenja, štrikanja, heklanja? Jesam heklala, to jesam naučila. Bila mi je želja šlingati, no međutim teta Mara, jedna stara gospođa koja je to prekrasno radila, ona je rekla da će me to naučiti, ali evo ja sam otišla na to školovanje i otišla sam premlada, tako da nisam uspjela i teta Mara moja umrla. Opišite svoga oca. Moj otac, ja sam prvo dijete i moj otac je mene doživio kao sina, jer zapravo i tu ulogu kao prvo dijete žensko sam stalno imala sa svojim ocem i on je mene tako i stavljao, jer je uvijek povjerenje, uvijek je nešto što je bilo sa mnom znao popričati.
onda moj otac je mene stavljao u poziciju da sam ja radila isto što prvo bicikl, ne znam, sam morala znati kako popregu gumu, kako ovo, kako ono, onda kasnije sam volila voziti motor, onda sam motor, pa onda iza toga traktor, pa automobil, tako da... A što bi vi sada da opisujete tatu? Da li bi rekli to što je moj tata, to je čovjek? Da. Koje su njegove vrijednosti? Da, sigurno da bi. Ja imam prekrasnog oca. To je jedan samozatajan čovjek, radišan, vrijedan, koji ako vam da komentar, onda budite sigurni da ste nešto krivo napravili. I nikada nije prigovarao ili nešto dok nije stvarno bilo potrebe. Tako da moj otac je meni jako, jako važan u mom životu. Jeste li u djetinjstvu imali kakav nadimak? Jesam. Kako? Zvali su me Kačuna. Zašto? Ne znam. Kako ste izgledali kao djevojčica? A kao djevojčica bila sam crna djevojčica sa dugom kosom i volila sam nositi ove sandale i najljepše mi se sviđalo do koljenice. I to proljeće, tamo za Uskrs. Na koga ste baštinili fizički izgled? Doista izgleda onako lijepa, stasita i jedra Slavonka. Ja sam kombinacija majke i oca. Kombinacija, oboje, i majke i oca. Likom više na oca, a konstitucija tijela mi je na majku. Ili imate puno prijatelja iz djetinjstva? Da li je netko ostao i da li ste s njim u kontaktu? Da, imam prijatelja. Baš iz samog djetinjstva? Baš iz samog djetinjstva. Uvijek nekako smo ostali onako do te mjere dobri da si mislimo kao obitelj. Ako nešto treba ili bilo što, da, ok, to računate na tu osobu. Kad bih mogli pisati pisma kao pisma, pretpostavljam da ste pisali u djetinjstvu poruke ljubavne i tako. Kome ste to ovako, kako izgledala ta prva ljubav, kome ste pisali pisma? Pa u pravilu ja sam dosta samozatajna. Čini mi se čak i kruta za izreći nekakvu svoju emociju. Tako kad bi pisala pismo i prvo pismo koje jesam, to je ono bilo dečku u vojsci. Mm-hmm. To je bilo nešto čak u to vrijeme, iako nisam bila zainteresirana, ali bilo mi je žao, taj čovjek je tamo, pa sam nastavila pisati pisma. U samim pismima mislim da nisam dovoljno uvijek rekla do kraja govorila o svojim osjećajima. Ne znam zašto, valjda sam ih čuvala da me neko ne povrijedi ili nešto. Što mislite, da li postoji istovjetnost biološke i kronološke starosti? Da li se bojite bora i što su za vas bore i da li su bore još uvijek tamo gdje je osmijeh bio? Pa uopće tako ne razmišljam. Niti sam zabrinuta, niti razmišljam na taj način. Mislim da svaki period u životu on je lijep onoliko koliko vi napravite, ne da napravite, nego ga živite. Život trebate živjeti i ne se opterećivati s tim kako izgledate. Stalno govorimo o tome da ljudi koji su s vama, oni vas vole, oni ne gledaju vaše bore, one ih ne zanimaju. Ako živite normalan život. Ja niti sam zabrinuta za bore, niti sam zabrinuta za bilo što, niti to gledam kod nekog drugog. A ovako recimo, bojite li se starosti, da dolazi slabljenje osjeta, opipa, mirisa, vida, kako doživljavate starost? Pa nemam taj osjećaj niti straha starosti, valjda zato što vedar duh, i došla sam iz obitelji gdje je vedar duh. Čovjek kad ima u sebi vedar duh, on prihvaća i drugu osobu takva kakva je i zapravo uopće ne razmišlja o nekakvim promjenama. Ja ne znam kako to reći, ali zapravo uopće ne razmišljam koliko imam godina, uvijek razmišljate da li sam nešto dobro napravila, da li mogu još nešto učiniti, da li sam dovoljno učinila. I uvijek si govorim kad budem imala vremena, sigurno ću onda s mojim društvom opet na kavicu. Diplomacija je vještina žena. Kakav ste diplomata u komunikaciji ukoliko ste šef, u poziciji ste? Kako reagirate na recimo verbalne sukobe? Da li se uspijete eskulirati, skoncentrirati, odbiti od sebe, dakle napraviti neku zdravu komunikaciju i kako izgledate kad ste ljuti? Pa kad sam ljuta kažu da grozno izgledam, kažu da sam jako odrešita, da jedan gospodin je znao reći kad te ona pogleda, to je prestrašno. No međutim, u samoj komunikaciji bilo u kojoj konfliktnoj uvijek gledam
i pokušam ljude motivirati da problem riješe, znači da ga ne zakuhavaju ili ako već je veliki konflikt, onda gledate da probudite u svakom čovjeku dimenziju da se sve može u životu riješiti. Nema toga što je nerješivo. Zašto to tako razmišljam? Zato što sam vidjela puno teških stvari i u ratu i vidjela sam, valjda sam onda postala svjesna koliko zapravo je čovjek važan, a ovo drugo je sve događa se i nema problema koji se ne može riješiti. Gospođo Velat, jeste li za legalizaciju marihuane? To je dosta kompleksno i rastezljivo pitanje. Ona ima svoje dvije dimenzije. Znači, ako je u ulozi nekakvog lijeka da bi pomogli ljudima, to bi sigurno podržala iz razloga što sam ja bila teško bolesna i znam što znači se nositi sa boli. A ovaj drugi dio, ja nisam majka, ne znam, ali vjerujem... Legalizacija prostitucije? Zašto ne? Mislim da je to puno kvalitetniji način odnosa u zajednici i da bi to bilo onda sasvim pod kontrolom, moglo bi se kontrolirati i ne bismo onda imali probleme druge prirode. Koliko mjesečno trošite na garderobu, šmink kao žena? Koliko si dozvolite potrošiti? Pa, kroz godine već otprilike znate koliki vam je budžet za to. U početku šetate dok vidite što ono je sve vamo tamo, pa onda malo više i izdate novaca za to. No, međutim, ovdje imate nekakav standard, imam koliko se izdvojim, tako da ja ono što mi je važno, to je ono osnovno što trebate, kremu i slično. A odjeću kao odjeću, to imam običaj i to mi je ostalo dugo vremena, da veće komade odjeće se kupim odjednom i onda si nadopunjujem tu odjeću svoju sa nekakvim trendovskim stvarima. Brendirane marke? Bitno. Nisam opterećena, ne. Što ističete na svom licu i što mislite da je jako važno i najinteresantnije na vama kad idete raditi svoj make-up? Što volite istaknuti? Imam lijep ten, pa onda taj dio mi je nekako najvažniji. Znači, taj ten koji čovjek ima, ja osobno mi je ten važan i važna mi je kosa i čista kosa, uredna kosa, to volim vidjeti i na drugoj ženi. Izvanredno. Nadolazi, ja mislim da ipak, evo, sudeći po vama i gledajući na svjetsku globalnu scenu, nekako dolazi ženski svjetski mir. Na kraju naše večerašnje emisije ja bih vas upitala kao predsjednicu Braniteljske domoljubne stranke Hrvatske, pošaljite nam jednu poruku, krenite kao žena, pa krenite kao predsjednica stranke, pa nam se obratite kao... Ja bih poslala jednu poruku, a to je, prošli smo težak život, 25 godina, imali smo rat, izgubili smo svoje najmilije, ali napravili smo veliki pečat i veliku stvar, stvorili smo svoju domovinu. To je period od 25 godina koji je iza nas. Idemo gledati u budućnost. Ajmo sad vidjeti što mi hoćemo, što mi želimo, idemo se odrediti prema tome. Što mi hoćemo, što želimo, gdje smo mi u tom apstraktnom svijetu. Znači, nekakve odrednice mi moramo donijeti i nekakve korake, a da oni ne budu nužno potkusurivani s nekakvim stvarima iz prošlosti ili ne znam ono što se događalo. Što to znači? Znači, imamo domovinu našu Hrvatsku, imamo prekrasan radišan narod, idemo mu dati smisao, idemo kao politika stati ispred i reći da, mi želimo to, ne valja to. Mi moramo dozvoliti da narod kaže što to ne valja. Ne nametati, nego jednostavno slušati. Mi moramo slušati. Naš narod je uvijek bio mudar. I on će biti uvijek mudar. I on ne donosi odluke popreko, kako kažu kod nas u Slavoniji. Nego on odšuti, mudro odredi i onda kaže, sad tako. Tako da ne ostanemo zarobljeni u prošlosti, da znamo cijeniti svoju prošlost od stoljeća 7. kako mi kažemo, njemu dati smisao, povijesnu dimenziju i idemo nastaviti na tim temeljima živjeti.
Hvala vam na gostovanju u programu Zabavnog radija. Papa Ivan Pavao II je sjajno opisao ženu i ja mislim da mogu njegovu poruku sada iščitati, naročito oslovnici, dakle na vaše ime i prezime. Hvala vam što ste evo sa zapažanjem ženstvenosti obogatili pojam svijeta i pridonosite punini istine o međuljudskim odnosima, o čovjeku i hrvatskom biću. Hvala na gostovanju u programu Zabavnog radija. Hvala i vama, jako vam puno hvala i hvala vam na ove emocije koje ste sad izazvali u meni, jer evo sad sam počela promišljati da sam i ja žena. Hvala vam lijepa na gostovanju. Poštovani slušatelji, gospođa Zlata Velat, predsjednica Braniteljske domoljubne stranke Hrvatske, bila gošća u programu Zabavnog radija. Sutra u ponoć ponovno repriza naše večerašnje emisije. Ostanite uz program Zabavnog radija. Svakako da u jednom lijepom trenutku nastavit ćemo nakon toga sa izborom glazbe naše gošće. Ovo je bila emisija. Mi moramo shvatiti da nas nikada niko drugi... Znači, iluzija ljubavi nestane kad izađemo. Reci ko su da sada biraš ulogu. Žena, majka, a netko je u pjesmi dodao i kraljica. Opravdano. One su žene koje imaju što reći.